Dobar dan. Danas nastavljamo sa primjenom trigonometrijskih omjera na pravokutan trokut. Prošli put smo vidjeli da u pravokutnom trokutu u stvari trebamo imati zadana dva elementa, jer pravi kut već znamo. Jedan od ta dva elementa mora biti duljinski, stranica, visina, opseg itd. I prošli put smo vidjeli one jednostavnije zadatke gdje smo baš znali duljinu jedne stranice, pa onda bi lako izračunali ostale elemente. Danas nešto zanimljivih zadačići. Krenimo. Primjer prvi. Jedna je kateta pravokutnog trokuta 3 puta kraća od hipotenuze. Evo, mi ćemo zapisati primjerice da je B 3A. Traži se veći šiljasti kut trokuta. E sad, da li ja odmah znam koji onda kut tražim? Što je veći šiljasti kut trokuta? Pa prisjetimo se da veći kut leži nasuprot većoj stranici. A ako sam ja označila da je B jednako 3A, meni je očito stranica B veća od stranice A. Pa znači da tražim kut beta. Dobro, sad kad smo zapisali podatke, to je sve što znamo, pogledajmo svoj trokutić, dakle imamo nekakvu vezu između A i B, a tražimo betu. I normalno da želimo povezati ta tri podatka u jednu vezu. Dakle, kut, priležeća kateta i nasuprotna kateta, dakle, tangens je ono što nam treba. Tangens beta je omjer B kroz A. Kada tu sad samo umjesto B stavimo da je on 3A, ono što je važno, A i A se ovdje krati, dobili smo da je tangens beta jednako 3 i znamo koliki je beta. Evo lagan zadačić gdje je samo trebalo znači uočiti vezu između ovih podataka o kojima već nešto znamo. Znamo činjenicu da je B 3A. Dakle, povezali smo A, B i betu i bilo je odmah gotovo. Primjer drugi, nešto zanimljiviji, kolika je duljina hipotenuze pravokutnog trokuta ako je alfa minus beta 11 stupnjeva, a plus b 17,3 cm. Tražimo hipotenuzu. Pa krenimo redom. Ovdje isto nemamo nijedan podatak baš zadan da znamo koliko. Imamo samo nekakve veze između kuteva, veze između kateta. Prvo ćemo uočiti da imamo vezu između kutova da je alfa minus beta 11 stupnjeva. Dakle, ne znam alfa i betu, ali znam da je razlika alfa minus beta 11 stupnjeva. I tu se sad sjetim onog drugog činjenice koju znamo o kutovima u pravokutnom trokutu, a to je da je njihov zbroj 90. Odatle krećemo. Dakle, znam da je razlika 11, da je zbroj 90, riješit ćemo ovaj mali sustavić, odnosno zbrajanjem jednakosti odmah dobivamo da je 2 alfa 101 i znamo alfu i mi smo se dočepali jednog kuta. To nam je bitna stvarčica, čim znamo jedan kut možemo izračunati drugi ili vjerojatno nam uopće neće trebati. Vraćamo se na stranice. Što znamo o stranicama? Znamo da je njihov zbroj 17,3. Dakle, imam vezu između ove dvije katete. I sad razmišljam na sljedeći način. Imam znači jednu vezu između kateta. Moram napisati još jednu vezu između kateta da bi dobila sustav, a pritom naravno koristim podatak koji sam već izračunala, odnosno kut alfa. Znači, kako ću povezati A i B, a smijem koristiti alfa. E sad ovdje kako je riječ o katetama, ovo je opet tangens u igri. Znači, tangens alfa je A kroz B i evo sustava koji rješavam. Sad kako je najpametnije riješiti ovaj sustav, dakle možemo mi odmah ovdje i uvrstiti tu alfu i dobiti tu nekakav decimalan broj, malo nam je ružno to tako pisati, ja ću ipak iz ove druge jednadžbe izraziti a recimo, ako je tangens alfa a kroz b, a je b puta tangens alfa i to uvrstiti u prvu, dakle rješava metodom substitucije. Umjesto a pišemo b tangens alfa plus b je 17,3. Sada taj b možemo lijepo izlučiti. U zagradici nam je ostalo tangens alfa plus 1 i evo ga, b je jednako 17,3 kroz tangens alfa plus 1. Ovaj razmak baš u ovom obliku možemo lijepo ukucati u kalkulator i dobivamo da je kateta b 7,817 cm. Kad znamo katetu b, preostalo je sad lako naći hipotenuzu. Vraćamo se gore, znamo alfu, znamo b, hoćemo hipotenuzu, znači kosinus alfa je b kroz c, pa je c b kroz kosinus alfa i evo odgovora na pitanje u zadatku. Dakle, ovo je bio malo složeniji primjerčić jer nismo znali nijedan zadatak konkretno, imali smo veze između kuteva i veze između stranica.
Vezu između kutova smo iskoristili na način da smo se dosjetili da mi znamo još jednu vezu, a to je da je zbroj šiljastih kutova u pravokutnom trokutu 90 stupnjeva, a onda smo vezu između stranica iskoristili na način da smo pronašli još jednu vezu između stranica, u ovom slučaju je bila riječ o tangensu kuta koji smo međuvremeno izračunali i rješavanjem tog sustavića dolazimo do odgovora. Primjer 3. Ako je opseg pravokutnog trokuta 122,5, a kut beta 55 stupnjeva i 30 sekundi, koliko je duga hipotenuza tog trokuta? Zapisat ćemo podatke. Dakle, opseg trokuta je 122,5. Odmah pišemo a plus b plus c je 125. 122,5. A kut beta, njega znamo, tražimo hipotenuzu. Dakle, da vidimo. Betu znamo, dobro. I imam vezu između sve tri stranice. E sad ovo se čini bitno kompliciranije jer su u igri tri stranice, ne znamo nijednu i mi moramo sad nekako povezati još te tri stranice nekim vezama pri čemu ćemo koristiti betu. Dobro, znamo primjerice kako bi povezali betu A i C, to bi nam napravio kosinus beta. Kako bi povezali betu B i C, sinusom. Dakle, znamo da je sinus beta B kroz C, da je kosinus beta A kroz C. I te činjenice ćemo iskoristiti. Evo već ovdje, u stvari mi imamo tri veze. Ovo nam je jedna, ovo nam je druga i ovo nam je treća između naših nepoznanica A, B i C. Želimo sve izraziti preko jedne nepoznanice da bi dobili jednadžbu koja nas vodi rješenje. Kako ovdje imamo ove kvocijente B kroz C i A kroz C, najbrže ćemo biti gotovi ukoliko ovu relaciju podijelimo sa C. Da vidimo što dobijemo tu. A kroz C plus B kroz C plus 1 je 122,5 kroz c. Ovo nam je idealno jer ovi kvocijenti a kroz c i b kroz c su u stvari sinus beta i kosinus beta. I evo ovdje se krije moja nepoznanica, ovo sve drugo znamo. Dakle, c mi je 122,5 kroz sinus beta plus kosinus beta plus 1. Sve ovo lijepo ukucamo, možemo baš ovako kao razlomak u kalkulator i dobit ćemo duljinu hipotenuze. Evo, vidjeli smo sad kako smo riješili i ovakav zadatak gdje smo imali vezu između čak tri stranice u trokutu. Iskoristili smo činjenicu što je sinus, što je kosinus i sve izrazili preko jedne nepoznanice. Primjer 4. U pravokutnom trokutu duljina katete A je 5,68 cm, duljina visine na hipotenuzu je 4,35 i traže se kutovi trokuta. Naravno, prvo ćemo ucrtati hipotenuzu, visinu. I pogledamo što znamo. Znamo A i V. I sad kad smo uočili podatke koji znamo, ovo nam je vrlo lagano, jer ovdje odmah vidimo da ovom lijevom trokutu mi znamo katetu i hipotenuzu i lako ćemo naći kutove. Dakle, ovom kutu beta je V nasuprotna kateta, A je hipotenuza, pa sinus beta je V kroz A nas odmah dovodi do rješenja. Kad znamo betu, naravno da znamo i alfu. Dakle, ovo je bio jedan lagani primjerčić gdje kad smo nacrtali i uočili podatke, u stvari smo vidjeli da u ovom malom pravokutnom trokutu znamo stranice, a onda lako pronalazimo kutove. Primjer 5. Hipotenuza pravokutnog trokuta dugačka je 10 cm, a duljina visine na hipotenuzu 4,8 cm. Koliki su kutovi trokuta? Ne izgled zadataka kao prethodni, jer znamo visinu i znamo jednu stranicu. No međutim, kad uočimo na slici što to znamo, što je sad bitno drugačije. U prethodnom primjeru smo znali isto visinu, ali smo znali katetu, pa smo primjerice iz ovog lijevog trokuta došli do rješenja. Da nam je bila zadana kateta B i visina, onda bi iz ovog trokuta došli do rješenja. Ono što je sad ovdje komplicirano, to je da ja znam visinu i znam C. Tu, nažalost, od ova tri trokuta koje imamo, lijevi, mali, desni i veliki, ove V i C nisu dvije stranice u nijednom od ta tri trokuta. I to nam sad komplicira život. Ne znamo otkud bi krenule. Mi hoćemo stranice u jednom trokutu. Problem u tome da nam je C od B do A. I tu sad, a mi bi htjeli ove komadičke tu imati. Jel? Tu se sad sjetimo onog PQ-a
Dakle, ortogonalne projekcije kateta na hipotenuzu, sjećate se, ovo je bio P, ovo je bio Q i idemo to pokušati iskoristiti. Dakle, što mi znamo? Mi znamo da je naravno P plus Q jednako C, jel tako? I onda smo izveli teoremčić koji kaže da je visina u pravokutnom trokutu geometrijska sredina od P i Q. Ovo su nam dvije veze između P i Q. Ako iskoristimo podatke koje gore znamo i zapišemo sustav, pogledajmo kako on izgleda. Dakle, P plus Q je 10, to je ta hipotenuza, a umnožak P i Q je 4,8 na kvadrat. Evo sustava koji ćemo sada pokušati riješiti. Riješit ćemo ga tako da ćemo iz ove male gore jednadžbice linearne izraziti primjerice P koji je 10 minus Q. To ćemo uvrstiti u drugu jednadžbu koja sad izgleda ovako. Izmnožit ćemo lijevu stranu i ono što se tu zakompliciralo to je da smo mi pri tome dobili, ovo je jedna jednadžba s jednom nepoznanicom, ali jednadžba je kvadratna. Idemo posložiti po redu, dakle q na kvadrat minus 10q plus 4,8 na kvadrat jednako 0. Kvadratnu jednadžbu niste učili rješavati, ali ćemo se mi dosjetiti nadopune do potpunog kvadrata i kako ovdje priča započinje sa q na kvadrat minus 10q, ovo je prvi na kvadrat minus 10q je dvostruki, nadopunit ćemo sa plus 25, naravno odmah i oduzmemo 25, zato što ova prva tri člana su u stvari q minus 5 na kvadrat. Ova dvije brojkice zbrojimo, prebacimo desno i dobili smo ovdje u stvari jako lijepi broj, kaže kalkulator da je to 49 kroz 25. I ako je q minus 5 na kvadrat, 49 kroz 25, onda q može biti plus ili minus 7 petina i još ovih plus 5. Evo dva rješenja naše kvadratne jednadžbe, to su, mi bi ih inače označili sa Q1 i Q2, no međutim pokazat će se da ta dva rješenja, jedno je u stvari P, a drugo je Q, riječ je upravo o ovim odsječcima na hipotenuzi i sad kad znamo P i Q, lako izračunamo bilo koji od ova dva kuta, primjerice tangens alfa je B kroz P i evo našeg kuta alfa. Dakle, ovaj primjer peti je bio naravno bitno kompliciraniji od ostalih, zato je tu posljednji kompliciraniji, zato što se trebalo dosjetiti prvo ovih odsječaka P i Q, da pređemo na njih. Koristili smo i ovaj Euklidov teorem koji smo naučili, a onda se još stvar zakomplicirala što se rješavanje sustava svelo na rješavanje kvadratne jednadžbice, gdje smo se morali sjetiti metode nadopune do potpunog kvadrata i na taj način smo završili ovaj zadatak. Ali nek smo vidjeli jedan takav malo kompliciraniji. To je to, evo 5 zadataka za zadaću koju ćete vi probati riješiti i ja vas pozdravljam i drugi put nastavljamo sa ostalim likovima.